Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U večerašnjem izdanju emisije Osvrt, nažalost, bavimo se teškim temama, ali naravno i o tome treba razgovarati. Primarna tema je seksualno nasilje, govorit ćemo i o govoru mržnje u medijima, ali i o tome kakvo je stvarno stanje kada govorimo o zapošljavanju osoba s invaliditetom. O seksualnom nasilju razgovarat ću s Livijom Plančić, predsjednicom udruge Bijeli krug, koja vrši i psihološku pomoć žrtvama nasilja te ih općenito savjetuje. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Predlažem da zajedno pogledamo jedan uvodni prilog. Kao dobar uvod u ovu temu razgovarali smo sa savjetnicom iz Vladinog ureda za ravnopravnost spolova. Seksualno nasilje spada u red zločina s najmanjom proporcijom prijava, a podaci brojnih svjetskih istraživanja govore da na jedno prijavljeno silovanje dolazi između 15 i 20 neprijavljenih slučajeva. Situacija nije ništa bolja ni u Hrvatskoj, gdje na jedan prijavljeni slučaj silovanja dolazi 15 neprijavljenih, dok se godišnje prijavi između 460 i 760 slučajeva seksualnog nasilja. Predrasude i stereotipi u našem društvu o tome što je seksualno nasilje itekako su ukorijenjeni, upozorila je Irena Sarta, savjetnica u Uredu za ravnopravnost spolova Vlade Republike Hrvatske. Žrtve koje su većinom žene se optužuju da su one same na neki način doprinijele tom seksualnom nasilju. Također postoje određeni mitovi koji su vezani u seksualno nasilje, posebice silovanje, da se ono događa u nekoj mračnoj uličici od strane nekog nepoznatog počinitelja. Dakle, vrlo često se dešava da su silovatelji, odnosno osobe koje vrše seksualno nasilje, poznate osobe iz naše okoline. Tako da mislim da u ovoj situaciji vezano uz ovu specifičnu vrstu rodno uvjetovanog nasilja stvarno treba još puno raditi na osvještavanju svih nas. U više od 80% slučajeva žene su silovane od muškarca kojeg poznaju i kome vjeruju, od čega 45% čine njihovi trenutni partneri. Veliki društveni problem je i pitanje pristanka žrtve kao i otpor prema prihvaćanju da žena u vezi ili braku može odbiti seks s partnerom. Iako je dakle, seksualno nasilje u braku kažnjivo, znači u kaznenom zakonu je propisana kazna za počinitelje, često kao i sa drugim oblicima nasilja u obitelji, takve situacije prođu nekažnjene i dalje, kažem, ostaju unutar četiri zida i o njima se ne govori. Obveze nadležnih tijela koja sudjeluju u otkrivanju i suzbijanju seksualnog nasilja, pružanju pomoći osobama izloženim seksualnom nasilju, kao i suradnju među tim tijelima propisuju se protokolom o postupanju u slučaju seksualnog nasilja. Smatra se jednim od najznačajnijih koraka u osiguravanju standardizirane pomoći i podrške žrtvama seksualnog nasilja, kako prilikom prijavljivanja, tako i prilikom procesuiranja seksualnog nasilja. No protokol je mijenjan 2014. godine, te je potreban određeni period kako bi se nova rješenja počela uistinu dosljedno primjenjivati. Tako da i u ovom slučaju protokolu postupanja u slučaju seksualnog nasilja njemu treba vremena. Dakle, da se sve institucije koje su obveznici njegove provedbe da se uopće upoznaju sa tim dokumentom. Da se dodatno, oni jesu educirani, dakle, ali edukacija i stručno usavršavanje svih nadležnih tijela je jedan kontinuirani proces. Znači, to je nešto što se mora stalno ponavljati. A isto tako potrebno je i određeni duži vremenski period da same žrtve steknu određenu veću sigurnost u sam sustav. Jer upravo ti dokumenti su i nastali s tim da se poboljši, da se unaprijedi sustav kako bi se omogućio jedan standardizirani postupak koji bi u konačnici doveo do veće zaštite žrtava, većeg prijavljivanja i većeg povjerenja. Bez edukacije institucija koje bi svojim djelovanjem trebale jamčiti sigurnost i pravednost te time potaknuti žrtve da prijave seksualno nasilje kao i širenje svijesti da ne znači ne, ono je bez čega mi kao društvo ne možemo ići naprijed. Ovim prilogom otvorile su se brojne teme i pitanja o kojima ćemo svakako razgovarati. Ono što mene zanima je stanje na terenu, što biste reklo. Vama se javljaju brojne žrtve obiteljskog nasilja, redom žene. Kakav je postotak onih koji su pretrpile seksualno nasilje? Pa da, iako je udruga Bijeli krug Hrvatske, udruga otvorena za sve žrtve. Dakle, mi ne pružamo pomoć samo ženama, žrtvama obiteljskog nasilja. Tu dolaze obzir, dakle, tu se nama javljaju svakodnevno i osobe
druge dobi, jeli, to su starije osobe, to su muškarci, to su djeca i tako dalje, ipak je, kad gledamo u globalu, najveći postotak osoba koje su nam se obratile tražeći pomoć žene, žrtve obiteljskog nasilja, i nekih 80% naših korisnika su upravo žene. I iz nekih podataka, iz nekih iskustva možemo reći da je velika većina tih žena kroz svoje iskustvo, to traumatično iskustvo koje su proživjele, zapravo preživjele neku vrstu seksualnog nasilja, bilo da se radi o seksualnom uznemiravanju, zlostavljanju ili ovim najgorim kaznenim djelima poput silovanja. Uh-huh. A recite mi, koliko uopće žene žele priznati da im se to dogodilo? Je li oni uopće imaju svijest da je to itekako nasilje? To je ključni problem zapravo, jer nam se često događaju situacije da žene dođu, pričaju, kažu njihov problem, obrazlože, ali ne dolaze na način da se posavjetuju, da žele prijaviti, pa im treba nekakva pomoć u tom smislu, nego jednostavno ne detektiraju to kao problem koji je čak kažnjiv, jeli, ili prekršajno ili kazneno se treba procesuirati. Ona je jednostavno uplašena, ne zna šta joj činiti, ne može se snaći, institucije nekakve, ima predrasude pred institucijama, doživljava strah i treba joj taj strah razbiti na jedan način, informirati je i reći da je zapravo jedini instrument koji stoji na raspolaganju je pomoć institucija. I vidjeli smo u ovom prilogu da je ovaj protokol koji je donesen friško, jel, prošle godine i koji još mora saživjeti u praksi, dobar temelj, dobar mehanizam da se zapravo po tome radi, po tome djeluje i da sve institucije zajedno surađuju, jer mislim da je to poanta protokola, kako protokola o seksualnom nasilju, tako protokola i o postupanju u slučaju obiteljskog nasilja i ostalih dokumenata u Hrvatskoj i inozemstvu, jel, svi nas ti dokumenti obavezuju da međusobno surađuju. Bez timskog rada, bez koordinacije, bez nekakvog svakodnevnog zajedničkog međudjelovanja, taj sustav pomoći i podrške žrtvama neće profunkcionirati kako bi mi to željeli. A vidimo, svjesni smo da on šteka, zapravo ne štima. Mm-hmm. Na njemu treba puno raditi. Da. Kasnije ćemo nešto konkretnije o protokolu. Pogledat ćemo još jedan prilog koji itekako ima veze s tim. Ono što me zanima je te predrasude koje vladaju društvu. Ta svijest koja zapravo koči žene da to prijavljivaju. I onda to pitanje pristanka žrtve. Kod nas vidimo, stalno se nalaze opravdanja. E, ona se obukla je kratku minicu, ona nije rekla izričito ne, nije se dovoljno odupirala, nema fizičke ozljede. Kako mijenjati uopće svijest društva? A treba govoriti, treba razgovarati. Dakle, treba koristiti svaku mogućnost da se kaže, da se razbije taj mit, jeli, te predrasude i taj obrazac ponašanja u kojim se mi, evo, nalazi, još uvijek živimo u tim, ajmo reći tako, tradicionalnim, patrijarhalnim uvjetima i okolnostima koje nam zapravo diktiraju da onaj koji ima moć, a to je u većini slučajeva muškarac, bilo da se radi u obitelji, bilo da se radi u poduzeću, u firmi, ne znam, u znanstvenim institucijama, odgojno-obrazovnim institucijama, bilo gdje, manje više, taj dozvoljava sebi da ženu tretira kao objekt, jel? Kao objekt nekakve seksualne želje, i to je ono što o čemu društvo kao cjelina mora govoriti, mora se tome suprotstaviti, a prvenstveno žena je ta koja treba reći
ne, ja sam osoba, ja imam svoje ja, ja imam svoje dostojanstvo, ja neću nikome dopustiti da mi to dostojanstvo ugrožava. I mislim da smo mi te od kojih treba krenuti inicijativa u tom smislu. Upravo kada govorimo o dostojanstvu, neke žene se žale kada i prijavljuju, pogotovo to seksualno nasilje u vezi ili u braku, da nailaze na negodovanje institucija. Kako je to moguće? U vezi si, u braku si, a silovana si. Da, ma znate šta, najlakše je prijaviti kad te neko pretuče, jel ti imaš fizičku ozljedu, prijaviš i to ide nekakvim automatizmom, jel? Ali najčešće se događa to psihičko nasilje, to nekakvo dugotrajno ponižavanje, vrijeđanje u svakom obliku i da ne govorim seksualno nasilje. I kod institucija još uvijek nailazimo na nekakve predrasude. Znate, ako je nasilje u obitelji, onda ide prekršajna prijava i počinitelju, i žrtvi, i ženi. Tako da se puno treba raditi na tome, na senzibilizaciji. Dakle, ne samo i javnosti u cjelini, ali tih djelatnika koji rade u institucijama, da od onog prvog koraka, dakle od policije pa dalje kroz sve faze sustava, dakle se točno odredi tko je žrtva, a ko je počinitelj. I prema toj žrtvi se ophoditi na najobzirniji način i pokušavajući naravno tu traumu koju je doživjela u većoj ili manjoj mjeri sanirati. Jel? Kako da žrtve imaju vjeru u sustav kad često, evo pogotovo u zadnje vrijeme, u ne znam, zadnja možda dva tjedna, tri velika slučaja koja su potresla Hrvatsku, gdje bi počinitelj bio, nazovimo sankcioniran prekršajnom prijavom, bio bi zadržan u pritvoru, prije toga je već tu kao ženu, izašao iz pritvora i onda ozlijedio sebe, usmrtio sebe i ženu, strašni primjeri. Kako imati povjerenje u sustav? Da, teško. To je dugotrajan proces i na tome svi skupa moramo raditi. Naravno, zakoni su ti koji daju okvir djelovanja, a praksa postupanja je ta na kojoj se treba raditi. Naravno, trebaju te sankcije počinitelju biti jače i trebaju biti oštrije u svakom slučaju i treba se raditi na tome da se nasilnik odvoji od obitelji. Dakle, da ona praksa odvajanja žene u slučajevima tako drastičnim, jel, da se više ne može živjeti zajedno, na jedan način zamijeni sa praksom otklanjanja nasilnika iz obitelji i na taj način, bez obzira što ide prekršajna kaznena procedura svojim tijekom, da se on zapravo kao počinitelj izdvoji iz obitelji, a da se žena i djeca ne maltretiraju na način da ih se odvaja i čak iz mjesta boravka pa se izdvaja da djeca idu u druge škole, dodatno ih se tako traumatizira. Mislim da taj sustav kažnjavanja počinitelja mora biti još bolje definiran. Evo, stalno govorimo da trebamo povećati kapacitete skloništa, ali nedovoljno govorimo baš o tome što ste vi kazali, da možda mi na neki način kažnjavamo te žrtve. One moraju na godinu dana, i to u najboljem slučaju, moraju zamijeniti svoj život nečim potpuno novim, doći u nepoznatu okolinu gdje ne znaju nikoga. Još ako imaju djecu, to je stvarno veliki problem. Pa tako, upravo to. Šta mislite sad, dijete iz Vukovara i žena iz Vukovara dođu ovdje u Split ili u Dubrovnik ili u Šibenik? To je potpuno nova sredina, novo okružje, ne znate ljude, djeca su istraumatizirana s tim što im se događa, još se moraju privikavati, nema posla, nema mogućnosti. I taj ti problemi nakon. I dolaze se normalno problem na problem, kako opstati uopće u takvim uvjetima, kako se ponovno vratiti, šta ih čeka nazad. Jel? To su strašne situacije, da ne govorim da ovo naše sklonište ovdje u Splitu je vrlo skromnih kapaciteta i nedovoljno za potrebe tri županije zapravo koje on pokriva. Koje pokriva.
Ide li nekako u paketu najčešće više vrsta nasilja? Je li to bude samo jedno ili budu i fizičko, i psihičko, i seksualno? Je li to nekakav najčešći scenarij? Ma nikad ne bude samo jedan oblik nasilja. Uvijek to bude nekakva kombinacija, nekoliko vrsta nasilja koje ide jedno s drugim, pogotovo kad govorimo o obiteljskom nasilju. Kaže, nikad neće poletiti ruka, a da neće biti i vrijeđanja prethodnog koje traje dugi niz godina i ne znam, raznih drugih vrsta ponižavanja, maltretiranja, uskraćivanja ekonomskih, znači financijskih sredstava za život, čak i zabrane da žena se pokuša zaposliti na način. Taj jedan ropski život koji traje dugi niz godina dok dođe se, i najčešće to tako biva, da se prijava dogodi tek u trenutku kad je kap prelila čašu, kad se više ne može iz svoje kože. U razgovoru sa stručnjacima koji rade u sustavu, kako bismo to kolokvijalno kazali, zaista se nedovoljno govori o tom seksualnom nasilju i raznim oblicima incesta. To nije nešto što se samo vidi u američkim filmovima, toga imamo i na splitskom području i u Dalmaciji. Zašto je to takav tabu? Zašto sve što ima prizvuk seksa i ovako grozne stvari, zašto o tome nedovoljno razgovaramo? A to je još uvijek, dakle, posljedica toga gdje živimo i kojim uvjetima živimo. I, dakle, moramo razgovarati, mora se iz svih načina progovoriti o ovoj temi koja je tabu, ali tabui su da se otklanjaju, da se ruše, jeli? I ovo je jedna prilika, eto, bez obzira koliko udruga se bavila zapravo svim oblicima nasilja, jeli? A ne konkretno samo seksualnim nasiljom, mada toga ima, dakle, rekla sam u uvodnom dijelu, eto, drago mi je da je ovo prilika da se o tome progovori, jer kad se govori i kad se priča i ti tabuji zapravo postaju normalne stvari, govorim, ne normalne naravno, u doslovnom smislu, naravno. ali postoje nešto što je normalno za komentirati, govoriti i dati rješenja. I dati rješenja. Osoba koja je govorila o svom iskustvu je nekadašnja žrtva, a sada aktivistica kod vas u udruzi. To je, eto, možemo reći, jedan pozitivan primjer kako se žena može izvući iz toga svega. Ma ima pozitivnih primjera i uvijek nam je drago istaknuti te pozitivne primjere, jer takvi ljudi mogu biti primjer ovim drugima koji su možda tek odlučuju se na takav jedan korak ili su u nekoj fazi prijave nasilja policijski ili su došli do suda ili nisu došli do suda, ali nema veze. Dakle, ti ljudi su im nekako svjetla točka da se stvar jednom može riješiti. Bez obzira koliko to izgledalo teško i bez obzira koliko to dugotrajno trajalo, još uvijek to traje zapravo jako dugo i na čemu se treba raditi. Naravno, to moraju biti žurni i hitni postupci. U svakom slučaju treba se ići za tim. Ali pokušavamo te ljude, dakle, involvirati kao volontere u svakodnevni rad udruge i što je više povezati ih sa žrtvama, jer evo, mi smo tu kao nekakav voditelj, stručnjaci i tako dalje, ali nismo to proživjeli na svojoj koži. Šta kažeš, šta proživiš na svojoj koži, ipak najbolje možeš svjedočiti. Rekli ste, u ovim slučajima je potrebna žurnost, vi ste prepoznali tu potrebu i pokrenuli ste projekt referentnog centra za procjenu potreba žrtava kaznenih djela i prekršaja, uključuje i mobilne timove koji bi izlazili na teren i pomagali žrtvama. Možete nam malo pojasniti o kakvom je točno projektu riječ? Da, ovaj projekt je zapravo krenuo sad nedavno. Ima potporu Ministarstva pravosuđa, lokalne uprave i Zavoda za zapošljavanje. Ideja je potekla prema
praksi zapravo nekih evropskih zemalja, to jest organizacija unutar tih evropskih zemalja koje dugi niz godina rade na pomoći i potpori žrtvama u svojim zemljama. I oni su razvili takav način funkcioniranja i tako dobru suradnju, opet se vraćam na tu suradnju jer bez suradnje zaista nema ništa, sa svim dijelovima, svim institucijama, dijelovima tog njihovog sustava, da funkcioniraju na način od kad se prijavi nasilje, dakle od tog trenutka djelatnici iz tih organizacija izlaze na teren, preuzimaju skrb o žrtvi, prate žrtvu od tog trenutka do koliko god vremena treba do kraja postupka i nakon toga. Dakle, skrb o žrtvi je zaista napravljena na način da se smanji ta trauma na najmanju moguću mjeru. Jer šta je poanta? I institucijama je to važno jer oni žele zapravo osobu koja je aktivna, koja je sigurna i stabilna da bi mogla svjedočiti na sudu i da bi oni tako u krajnjoj liniji lakše postupak, mogli procesuirati počinitelja. Dakle, da bi lakše svoj posao, glavni posao, a to je sankcioniranje počinitelja, mogli kvalitetno odraditi. Centar je nedavno osnovan, na sreću još niste imali nikakvih dojava ili tako? Uglavnom mi radimo ove osnovne poslove, znači osoba kad se javi, bilo ko da je uputi, dakle mi obavimo naš dio posla, to je pružanje pravne pomoći i individualno i psihološko i grupno psihološko savjetovanje, ali isto tako smo proširili na taj dio da žrtva dođe i to nije samo uski krug potreba koje ona ima. Ona ima zapravo veliki broj potreba koju treba zadovoljiti, jer to su brojni problemi zapravo koji se njoj u tom trenutku otvaraju za rješavanje. Dakle, bilo da se radi o zdravstvenim problemima, bilo da se radi o nezaposlenosti, da joj treba, znači, nekakva mogućnost pristupa na tržište rada, bilo da se radi o nekakvim pravima, socijalnim pravima, ostvarenju socijalnih prava ili iz mirovinskog i zdravstvenog osiguranja ili tako dalje. U bilo kojem dijelu, u bilo kojem segmentu, ako možemo, a možemo joj olakšati nje taj život i te njene probleme, bilo da se radi o njoj ili o djeci, mi smo tu. Zato kažem opet, ta veza, međusobna koordinacija i veza između sviju nas zapravo olakšava žrtvi život. A život će sigurno nekima olakšati i pomoći. Vaš vodič za žrtve koji ste evo baš danas predstavili, pogledamo zajedno prilog. Referentni centar za žrtve nasilja, državni projekt koji po prvi put uključuje mobilne timove za pomoć žrtvama nasilja u Dalmaciji, kreće iz Splitsko-dalmatinske županije na inicijativu udruge Bijeli krug. Livija Plančić, predsjednica Bijelog kruga, najavljuje kako će referentni centar biti smješten u Splitu, pružat će pomoć žrtvama širom županije, a u planu je širenje i na Zadarsku, Šibensko-kninsku te Dubrovačko-neretvansku županiju. Predstavljena brošura će zato biti žrtvama od velike pomoći, jer je pisana izuzetno razumljivo i jednostavno. Pokušali smo s jednim jednostavnim jezikom zapravo približiti, informirati ljude i institucije, dakle i naše suradnike, znači dionike, sve ljude koje, sve nadležne koji su upućeni na rad sa žrtvama, dakle koji su koraci, kakav je to, kako izgleda hod po institucijama, dakle, i koja su u tom dijelu prava žrtava. Dakle, od početka, od prijave nasilja policiji do sudskog epiloga. Do sudskog epiloga dug je put, poručuju žrtve, a iz udruge Bijeli krug upozoravaju kako nasilje nije nešto što se događa u četiri zida, već je to ozbiljan društveni problem kojeg treba riješiti i barem smanjiti ako se već ne može potpuno iskorijeniti. Zato treba raditi sa žrtvama, ali i sa nasilnicima, no žrtve ni ne znaju koja su njihova prava.
Muškaraca nema, sklonište je isključivo za žene i djecu. U tri godine rada skloništa kroz kuću je prošlo otprilike 35 žena, od toga je djece bilo 19. Znači, žene najčešće dolaze s djecom ili same. Dob žena je iznimno različita, moram reći da u zadnje vrijeme imamo dosta starijih osoba. Recimo, imali smo jednu gospođu od 82 godine, što pokazuje da ipak ljudi postaju osviješteni vezano uz nasilje, da nikad nije kasno za prijaviti nasilje. Problem sustava je taj da u Splitu nitko ne radi s nasilnicima, slažu se sudionice prezentacije, ili ako se nasilniku dodijeli mjera liječenja, najčešće se čeka 2 do 3 godine. Sam nasilnik je u većini slučajeva i sam u djetinjstvu bio žrtva nasilja i ne postoji način da se jednostavno prekine lanac nasilja. Mi uglavnom ne pričamo s njima o predmetu i o iskazu što će davati pred sudom, nego ih usmjerimo na neke druge teme životne, a mi inače znači pružamo emocionalnu podršku i dajemo praktične informacije, znači ono što nama u pravosuđu izgleda glupo, uvjetno rečeno, znači gdje ko sjedi, kako će se uopće obratiti sucu, šta ih se pita i tako. Zadovoljni smo jer smo ovo uspjeli napraviti uz pomoć Splitske gradske vlasti te Ministarstva pravosuđa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u partnerstvu s Pravnom klinikom Pravnog fakulteta u Splitu. Ističu iz udruge Bijeli krug, a pomoć pri izradi brošure pružila im je i novinarka Ojdana Koharević. Važnost novinara je veća nego što se misli. Obično svi imaju potrebu reći ma pustite novine šta pišu, ali obično žrtve nasilja, znam to iz dugogodišnjeg iskustva Crne kronike, dođu upravo nama. I kažu, volila bi da se piše, a ne znam kako. I onda skrivaju identitet i uglavnom ne žele pričati puno, ali žele ukazati, što je isto dobro i trebamo voditi računa o svakom slučaju, bilo kojeg oblika nasilja, treba govoriti o nasilju kao problemu svakodnevnom. U ovom trenutku dok mi razgovaramo, sigurno se događa nasilje i to je strašno. Brošura Vodič za žrtve može se pronaći u udruzi Bijeli krug, ali i u svim ustanovama partnerima projekta. Dobili smo nekakvu sliku vodiča i cijele problematike, neke stvari smo već spomenuli, neke smo nove čuli. Drago mi je da je kolegica kazala da mediji su itekako bitni kod ovoga svega. Spomenuli smo već 2 protokola postoje, ima jedan poseban za seksualno nasilje, vjerujem da nisu toliko velike razlike u postupcima. Ne. To je vrlo, vrlo sličan je sam sadržaj protokola jednoga i drugoga, zapravo definira obaveze pojedinih institucija u odnosu dakle, prema žrtvama bilo seksualnog nasilja, bilo obiteljskog nasilja i njihovu suradnju. Znači da se vidi koja je uloga pojedine institucije, što sve institucija mora odraditi u slučaju nasilja, na koji način pristupiti žrtvi i na koji način zapravo procesuirati počinitelja, a da se žrtva što manje dodatno traumatizira. Ovaj vodič će sigurno pomoći mnogima. Evo, možete ga i pokazati. Evo, to je vodič za žrtve. Dakle, mogu ponoviti samo da je dostupan svim zainteresiranima u prostorijama udruge svakim danom. Kroz jutarnje sate od 9 do 1 mogu doći do vodiča, jeli, i na taj način se informirati ako imaju ikakve dvojbe ili ako su eventualno u situaciji žrtve, da im olakša taj put, da im otkloni nekakve sumnje, da im pojasni taj hod po institucijama, koji je to, nažalost, još uvijek dosta težak i mukotrpan i dugotrajan, ali u svakom slučaju kad imaš informacija dovoljno, onda se pripremiš i kažu i fizički i psihički, pa znaš što te čeka.
Dakle, pogotovo kad je reč o brojnim zakonskim promjenama, ako će to sve pohvatati. Točno, sad se najavljuju nove promjene kaznenog zakona u smislu ovog ponovno uvođenja kaznenog djela nasilja u obitelji. I baš komentiramo, izašli smo sa brošurom, sad ćemo ona ponovno mijenjati u tom dijelu nadopuna i tako dalje. Ali eto, vidite, mislim, stvarnost je naša nesigurna u svakom pogledu. Da, ali evo, možemo imati najbolje zakone, ali ako to u praksi ne funkcionira, točno, opet ništa od toga. Vama se naravno mogu obratiti sve žrtve i za grupne sastanke, psihološku pomoć, savjetovalište. Možemo im jasno malo skicirati kako to izgleda. Svaka osoba koja evo se nađe u toj situaciji, a potreban je njoj razgovor. Mislim da je to najvažniji dio. Dakle, čuli smo već iz ovih priloga uvodnih da ti ljudi, te osobe su često sumnjaju u sebe, misle da su oni ti koji su doprinijeli nasilju, da su oni zapravo uzročnici. Jel? Sve im to smanjuje njihovo samopouzdanje i dovodi do toga da se povlače, da se razbija tamo, reći tako, socijalna mreža, ljudi da su izolirani, da misle da neće imati potporu ni bližnje ni šire okoline, i zato im je važno da mogu doći negdje i reći, meni se dogodilo to i to, imam taj i taj problem, da ga niko neće osuditi prethodno, da niko neće ga gledat na nekakav čudan formalan način, da će se pristupiti ljudski i sasvim normalno, u normalnoj ugodnoj atmosferi, tako da je tim ljudima jako važno, kažu, kad kažem što me muči, već sam pola problema riješio. Tako da ti individualni razgovori i grupni sastanci koje također organiziramo sad ponovno u 9. mjesecu, ide novi ciklus tih grupnih sastanaka gdje osobe međusobno družeći se, razmjenjujući iskustva, zapravo dobiju novu viziju na koji način bi riješili taj svoj problem iz nekog, dakle, tuđeg iskustva, osobe koja je eventualno to već prošla, i opet na taj način gradi svoje samopouzdanje. Mislim da je to evo nekakav način rada kojeg smo mi uveli i uspostavili. Evo, ovom prilikom mogu i pozvati sve one koje osjećaju potrebu da dođu. Da, svakako, naravno. Ali moramo reći da vi savjetodavni rad pružate i van Splita. Da, tako je. Mi smo imali projekt prošle godine kojeg sad opet nastavljamo kroz ovaj projekt referentnog centra. To je informacija i pomoć dostupna svima. Znači, mi smo htjeli zapravo pomoć približiti ljudima kojima je ta pomoć zapravo potrebna, koji nisu dovoljno informirani, koji nemaju dovoljno materijalnih sredstava, koji su u ruralnim, dakle u područjima van ovih urbanih mjesta gdje je zapravo sve nekako dostupno, dakle ići prema njima. Tako da smo imali kroz taj projekt odlaske dva puta mjesečno na područje Sinja i Cetinske krajine i na otok Brač u Supetar. I dakle, tamo u dogovoru sa lokalnom upravom smo imali, dakle, organiziran način na koji smo mogli isto tako, na isti način kao u Splitu, pružati pomoć ljudima iz tih područja. Evo, ja se nadam da će se neke žrtve osnažiti, ohrabriti, prijaviti nasilje, okrenuti novu stranicu u životu i da ćete im i vi u tome pomoći. Hvala vam puno što ste bili gošće. Hvala vama puno na pozivu. Evo, mi ostanite svakako s nama, još su dvije teme na redu u Osvrtu. Antipiros predstavlja vam učilište za izobrazbu pomoraca. Organiziramo brojne programe i tečajeve. Prijavite se i započnite svoje obrazovanje odmah. Naše dugogodišnje iskustvo u servisiranju i ispitivanju sigurnosne i protupožarne opreme na moru i kopnu garancija je vašeg uspjeha.
znam. Sve vrste radova na fasadama kuća, zgrada, apartmanskih naselja i poslovnih centara, iskustvo rada na više od 5000 objekata, završni radovi, unutarnje i vanjsko žbukanje, sanacije i postavljanje toplinskih fasada na području cijele Hrvatske, visoka kvaliteta i profesionalnost, kvalitetni, provjereni i atestirani materijali, vlastita oprema i mehanizacija. Posjetite naš veliki prodajni centar građevinskog materijala u Dicmu ili nas potražite na jukic-dam.hr. Visoka škola Logos Centar u Mostaru izvodi programe obrazovanja četverogodišnjeg i trogodišnjeg trajanja, a po bolonjskom procesu. Postani student i prepusti nama odgovornost i čast da vodimo brigu o tvom obrazovanju i o tvojoj budućnosti. TV Akademija, visoka škola multimedijskih i komunikacijskih tehnologija, vrši predbilježbe za upis treće generacije studenata u akademskoj godini 2015-2016. Studij multimedijskih tehnologija i komunikacija, studij multimedijskog stvaralaštva, studij multimedijske produkcije. Ispunite obrazac na web stranici www.tv-akademija.com. Kontaktirajte nas telefonom na 021 683 661 ili na e-mail info2.tvakademija@gmail.com. Dr. Luigi, hrvatski brend na zdravstvenim sajmovima u Europi. Pariz. Karakteristika sajma su poslovi ugovoreni s klijentima frankofonskog područja gdje se posebno ističu Maroko i Tunis. Bolonja. Dr. Luigi može ponosno konstatirati da smo nakon sajma u Bolonji ušli u sve 22 pokrajine u Italiji sa svim našim proizvodima. München. Pored tradicionalnih ortopedskih servisa, Dr. Luigi ulazi u ostalo zdravstveno tržište Njemačke i susjednih država. Birmingham. Dr. Luigi je iznenađenje za Engleze. Naš proizvod je budućnost na engleskom tržištu, a posebno je velik interes bio prisutan kod irskih i islandskih predstavnika. Moskva. Sajam u Moskvi dokazao je prihvatljivost ovog proizvoda u ruskim bolnicama i zainteresiranost za otvaranjem dijagnostičkih centara. Prvi takav centar otvoren je u Sankt Petersburgu. Na kraju, prezentacije Dr. Luigi su popratile tiskovne i televizijske kuće, pa čak i u nacionalnim programima. Dobrodošli natrag. Iduća tema osvrta je govor mržnje u medijima. Definira se kao svaki oblik izražavanja kojim se širi, potiče, promiče ili opravdava rasna mržnja, ksenofobija, antisemitizam, kao i drugi oblici mržnje temeljeni na netoleranciji, kao i netolerancija izražena agresivnim nacionalizmom, diskriminacijom ili neprijateljstvom prema manjinama, imigrantima ili ljudima imigrantskog porijekla. Zaista velika, ali za neke zbunjujuća definicija, posebno kada vidimo da se svi vole pozivati na govor mržnje svojih neistomišljenika. Upravo o govoru mržnje u medijima razgovarala sam s novinarom i piscem Juricom Pavičićem. U posljednje vrijeme govor mržnje se često spominje u medijima. Sama definicija govora mržnje je poprilično velika i sveobuhvatna. Možemo li je približiti običnim građanima, eto, da oni sami znaju prepoznati, aha, ovo bi mogao biti govor mržnje, možda na nekakvom primjeru? Pa, dakle, ja mogu samo dati neku možda svu privatnu definiciju. Ja mislim da govor mržnje je onaj govor kod kojeg onaj koji nešto izriče ili piše iskazuje kroz taj govor agresivni, naglašeni, negativni afekt prema ne nekoj pojavi, nego nekom čovjeku ili skupini ljudi i teži taj negativni afekt prenijeti na druge. Dakle, teži da ga i drugi prihvate, teži da i druge potakne na njega. To je moja nekakva radna definicija govora mržnje. Primjeri govora mržnje, evo nekakvi nedavni, možemo reći u zadnjih godinu dana, koji su vama upali u oko, koji su vam zasmetali, a koji možda nisu sankcionirani?
a sad se malo zatekla. Znaš, sad. Mislim, nažalost ih je toliko puno u hrvatskom medijskom prostoru. Pa, mislim, uzmite samo sabrana dijela preskonferencija Zdravka Mamića i pronaćete cijeli korpus. Uzmite razne vrste navijačkog skandiranja, uzmite postove ispod tekstova na internetu, uzmite, nažalost, često i govore političara, pogotovo ne one koji se u javnim i otvorenim prigodama, nego one u klauzurama i malo zatvorenijim i užim kružocima, kao što je recimo bio slučaj sa ovim ispadom Ruže Tomašić u Slavoniji. Dakle, primjera, nažalost, u svim sferama puno i previše. Bio je nedavno i primjer da se premijera i neke članove vlade prozivalo zato što, eto, nisu kršteni. Dakle, tu dolazimo, dakle, čak i ako ovdje nije riječ o govoru mržnje, ovdje je riječ o nečem drugom, a to je zapravo ideološkom etiketiranju, ideološkom difamiranju. Dakle, da se nekog diskvalificira zbog nečeg što je njegov svjetonazor, njegova vjeroispovijesna, njegova nacionalna, spolna orijentacija. Ne biti kršten ili ne biti praktični vjernik je jedna vrst orijentacije, svjetonazorne, vrednosne, kako hoćete. Na koju ljudi imaju pravo? Kao što ljudi imaju pravo na svu narodnost, kao što imaju pravo na svu spolnu orijentaciju, kao što imaju pravo na svoju ideologiju. I nekog prozivati zbog toga, to nije govor mržnje, ali u svakom slučaju je apsolutno antidemokratski. Neki su upravo to nazvali govorom mržnje. Vi ste otkazali suradnju u Slobodnoj Dalmaciji kao nekakav čin solidarnosti prema svom kolegi Dežuloviću, a neki su upravo njega prozvali da je u tom eto konkretnom tekstu, ali inače širio govor mržnje. Pa ja mislim da i to se meni događalo. Ja znam da se i mene prozivalo nekim desnim ili konzervativnim tjednicima da kao kršćanofoba, tako to bilo postavljeno. Ali ja mislim da se tu postoji jedna temeljna zabuna. Dakle, zabuna gdje se namjerno ili nehatom, ali mislim namjerno, miješa kritika jedne institucije, a to je Biskupska konferencija ili Katolička crkva u Hrvatskoj, sa netolerancijom prema vjernicima, što naprosto nije točno. Ja imam vjernike u svojoj obitelji, i mater ide u crkvu, prema tome ja zaista ne mislim da sam uopće netolerantan, da pače prema vjernicima, ali to ne znači da ne trebam biti kritičan prema naprosto jednoj instituciji kao svaka druga u društvu. Gdje su te granice između slobode izražavanja misli i govora i govora mržnje? Na koji način uopće to sankcionirati? Vidimo da postoje brojne zloupotrebe slobode izražavanja. Pa mislim da se tu možemo govoriti o dva kriterija. Dakle, jedan je da stalno govorite o temi, a ne osobi. Dakle, to je jedan, a drugi je da govorite sa jezikom koji nije zapaljiv i koji neće proizvest potencijalno novo nasilje, bilo simboličko, bilo stvarno fizičko. Dakle, to su mislim to dva kriterija. Čovjek mora naprosto biti odgovoran. Nećete se, kao što se nećete igrati šibicama u šumi 1.8., tako se nećete igrati ni zapaljivim riječima. Čak i ista rečenica izgovorena u ozračju koje nije zapaljivo, ozračju koje je zapaljivo, nema ni ista stvar. Vi se možete igrati šibicama doma na stolu, ali nećete se igrati u šumi, u borovoj šumi usred ljeta. Dakle, gdje prestaje društvena i medijska neodgovornost je strašno kontekstualna. Ista rečenica u jednom kontekstu može biti strašno zapaljiva i strašno opasna, u drugom ne. Da, znači velika odgovornost i na novinarima i na svima koji se pojavljuju u medijima, koji imaju itekako medijskog prostora da izražavaju svoje mišljenje. Pa je, to je jedan od razloga zašto ja ne volim što neki moji kolege kao strašan pritisak stavljaju i strašno inzistiraju kao izvorište govora mržnje na postovima ispod članaka, koje ja na tome ne čitam. Nikad nisam pročitao ni jedan post ispod svog teksta, tako da to sad odmah kažem onima koji me vrijeđaju tamo da ja nemam pojma, da oni to radi, da gube vrijeme bez veze. Poanta u tome, mi kao novinari ipak imamo taj privilegij da dobijamo institucionalni prostor, da postoji taj četverokut na bijelom papiru koji mi ispunjamo, izlazi nam i potpis, izlazi nam neki put i slika. Dakle, to je jedna vrsta odgovornosti i na neki način uz to odgovornost ide i to da moramo koji put istrpiti da smo na javnoj sceni, ali u principu pravila bi za one koji nas komentiraju i za nas treba biti isto. A
A jesu li ta pravila ista? Vidimo da se na društvenim mrežama, forumima događaju stvarno grozne stvari, govor mržnje, ono, blago rečeno, se tamo svakodnevno pojavljuje. Pa nisu ista zato što mene mogu tužiti sudu i ja ću izgubiti, kao što je Dežulović izgubio na sudu, ako sud procijeni po kriterijima koji su po mom mišljenju u Hrvatskoj dosta čudni, je li to utuživo ili nije, odnosno je li kažnjivo ili nije, dok s druge strane za postove to ne postoji i nije baš najjasnije ako ti bude postojalo kako će se to provoditi. Dakle, spomenuli ste te čudne kriterije. Pa ja imam dosta iskustva sa sudovima u Hrvatskoj i kao i mnogi, teško mi ih neki put shvatiti, dakle, kriterije. Ja sam, kao i svi novinari, često po sudovima i nerijetko imam dojam da nije bitno to što sam ja napisao, nego je pitanje da li ću biti oslobođen ili ću biti kažnjen. Najviše ovisi o tome da li je ona osoba koja je s druge strane, da li se ljudi više boje novina ili se boje nje. Evo, HND je nedavno, to jest prije nekoliko dana, osnovao Centar za zaštitu slobode i izražavanja. Hoće li to pomoći novinarima i možda donijeti malo više reda, pošto će oni dobivati besplatnu pravnu pomoć? Što očekujete od tog centra? A mi sad imamo besplatnu pravnu pomoć, dakle, to je jedna od prednosti koje ipak imamo preko većina nas preko kolektivnog ugovora koji imamo. Međutim, nije loše da je taj centar osnovan zato što jest jedno razdoblje previranja u medijima u kojima je pluralizam na neki način je načet i dobro je da postoji još jedan osigurač koji usporava taj proces. Pluralizam je načet, kazali ste, a ima li danas govora mržnje manje nego prije 10-15 godina ili se vraćamo opet? Ja mislim da je govor mržnje zapravo ima jednako i ja mislim da je govor mržnje, nije samo naša karakteristika, to je karakteristika mnogih društava, govor mržnje je postao puno vidljiviji zahvaljujući medijskoj revoluciji koju smo doživjeli. Čujte, stvari koje se danas pišu na postojom ispod tekstu, neko su pisale u javnom WC-u ili su se pisale, ili su se govorile u kafani, ili su se govorile u četiri zida za kuhinskim stolom, danas naprosto postoji jedan podesan medijski koridor kroz koji ona može biti desiminirana i može biti dostupna milijunima. Internet je donio dehijerarhizaciju, možemo reći deprofesionalizaciju, a možemo reći demokratizaciju. Dakle, on ima sigurno i pozitivnih i negativnih aspekata. U svakom slučaju, nekakve profesionalne oligarhije koje odlučuju šta je profesionalno, šta nije, šta je stručno, što nije, što ima kriterije, što nema, pa onda i što je govor mržnje, što nije. Danas se nema više onaj oligopolski poziciju kako su nekad imale, dakle, da vi, ako to nije prošlo nekakvu vrst kriterija, neće ni biti publicirano. Danas u internetu to nema tako, ti isti ljudi koji komentiraju ispod mog teksta sutra mogu napraviti svoj portal i iste te stvari raditi. Tada bi doduše bi se našli u situaciji da mogu biti tuženi i u svijetu interneta su mnoge hijerarhije poremećene, pa onda je hijerarhija dobrog ukusa i umjesnosti. Danas političari često koriste društvene mreže kao svoj vlastiti PR i onda se zna dogoditi da neke njihove, evo, rečenice sa Facebooka konkretno izađu u javnost i bude velikog zgražanja. Pridaju li dovoljno naši političari pažnje toj nekakvoj odgovornosti o tome što govore i samoj činjenici da itekako znaju širiti govor mržnje? Pa dobro, to su sad dva odvojena pitanja. Dakle, Facebook političara se pretvorio zaista u jednu vrstu onako polu neoficijelnog, a zapravo oficijelnog komuniciranja sa javnošću u kojem možete biti privatni, u kojem možete biti manje odgovorni nego šta ste kad sazovete presicu. Pa onda imate iza sebe baner sa grbom stranke, pa se to doživljava kao nešto ozbiljno. Ovdje možete biti onako ironični, manje odgovorni za frkanski, a istovremeno odaslati poruku koja će biti iskomunicirana i koja će dospjeti u mainstream medija. To je političarima jako zgodno, a s druge strane, u određenoj mjeri snizuje prag odgovornosti za izrečeno. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala. Primjena novog zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom trebala je riješiti problem zapošljavanja tih osoba. Kakva je stvarna situacija i te kako dobro zna Ante Raos, predsjednik mreže udruga osoba s invaliditetom Dalmacije.
Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom s punom primjenom je krenuo od 1. siječnja 2015. godine. Prošlo je, evo vidimo, nekakvih već 7 mjeseci. Kakva bi bila vaša ocjena primjene ovog zakona? Prošlo je 6 mjeseci. Pa mislim da je, dobili smo ono što ja osobno sam očekivao, dakle puno priče, a malo djela. Osobe s invaliditetom uglavnom nisu dobile, tako rekuć, ništa, to su nekakve šminkerske promjene. Ono što smo mi konstantno upozoravali i govorili, je li nama cilj zakonu zaposliti osobu s invaliditetom ili puni državni proračun. Ovdje se dogodilo da se upravo događa punjenje državnog proračuna preko leđa osoba s invaliditetom. Naime, mi smo na zakon u ovom trenutku omogućava poslodavcima ili da zaposle osobu s invaliditetom ili da plaćaju penale za to. Penali su u iznosu od 905 kuna, a zaposlavanje minimalna bruto plaća je 3025 kuna. Dakle, svaki poslodavac koji ti malo razmišlja i koji razumije stvar, njemu je lakše platiti 905 kuna nego 3025 kuna zaposliti osobu s invaliditetom koja mu opet neće raditi ništa. Ono što smo mi sugerirali i govorili da bi trebalo dogoditi se, to je da se omogući osobama s invaliditetom koji imaju potencijala raditi određene aktivnosti iz kuće, raditi odnose potrebne poslodavcima, sukladno njih istinskim potrebama poslodavaca, dakle da im obavljaju poslove koje oni u ovom trenutku nemaju kojim obavljati i koje mogu te poslove dopustiti da odrađivaju osobe s invaliditetom. Ili kroz udruge, ili kroz određene tvrtke koje zapošljavaju, isključivo zapošljavaju osobe s invaliditetom, ali isto tako samostalno omogućiti osobama s invaliditetom da drže određene aktivnosti. Nažalost, to se nije dogodilo, outsourcing se nije dogodio i mi imamo sada šta imamo. Dakle, ako gledate podatke, onda možete reći da je u ovom trenutku u Hrvatskoj potrebno obavezno zaposliti 8000 i nešto osoba s invaliditetom. To je minimalno, jer 8000 i nešto tvrtki ima obavezu uposliti osobe s invaliditetom da bi zadovoljile tvrtke. A koliki je taj broj točan, ja to ne znam, jer nigdje podatak ne mogu naći. Do sad je se do 3. mjeseca, dakle zaključno sa 3. mjesecom kojeg imamo izvještaj, zaposlili negdje oko 600 do 700 osoba s invaliditetom. Šta je sa onih 7700 osoba? Mislim, gdje su ti novci završili? To nije mala cifra. Ako računate, to je negdje oko 7,8 miliona kuna mjesečno. Gdje ide taj novac? Zašto se taj novac koristi i u koje svrhe služi? Ako je namijenjen za poboljšanje radnih uvjeta osoba s invaliditetom i stimuliranje, zapošljavanje osoba s invaliditetom, ja nigdje nisam vidio da su oni pružili nekakvu šansu osobama s invaliditetom da se kroz takav financijska sredstva otvore neka nova radna mjesta za osobe s invaliditetom. Dakle, zakon o profesionalnoj rehabilitaciji doveo do te situacije da smo mi preko leđa osoba s invaliditetom počeli od strane poslodavaca izvlačiti sredstva da se pune proračunski minus. Trebamo li onda uopće govoriti o kvotama i određenim drugim stavkama tog zakona kad vidimo da neke temeljne stvari nisu dobro postavljene? Zakon kao zakon, on je dobar, ali mi u ovom trenutku nemamo kapacitete za to napraviti. Mi nismo ispitali tržište, koje poslove bi osobe s invaliditetom trebali odraditi. Mi nismo ispitali mogućnosti osoba s invaliditetom koje bi poslove osobe s invaliditetom mogle odraditi. Dakle, niz aktivnosti, a imali smo mogućnost, imali smo za to sredstva. Nažalost, mi ta sredstva nismo prepoznali. Ja sam godinama zagovarao i govorio o tome da trebamo ispitati mogućnosti osoba s invaliditetom, vidjeti koji su njihovi kapaciteti. Ono što se nama sad događa, da mi idemo na reviziju invalidnosti, nema potrebe za reviziju. Mislim, ja sam osoba s invaliditetom takva kakva jesam, moje se stanje nije promijenilo. Može ići samo nagore, ne može ići nabolje, nažalost. Ali je tako,
I to nije problem institucija vlasti. Problem institucija je vlasti da omogući da ja kao čovjek, kao imenom i prezimenom Ante Raos, imam uvjete da po istim sadržajima priliku zaposliti se i živjeti od svog rada. To je ono što zajednica meni nije pružila. Dakle, ja sam za nju druga kategorija građana. Netko tko je zaslužio samo nekakvu socijalnu pomoć. Mi kroz ovaj zakon moramo dovesti do toga da se osobama s invaliditetom omogući da sami biraju svoje radno mjesto, da sami biraju mogućnost gdje će raditi i na koji će način dolaziti na posao. Dakle, to je ispod svakog pojedinca, to je pravo svakog čovjeka, to garantira Ustav Republike Hrvatske. Znači, svaka tvrtka koja ima više od 20 zaposlenih, ako se ne varam, mora zapošljavati osobu sa invaliditetom, ali vi često spominjete da uopće sustav školovanja i načina pristupa osobama s invaliditetom je problematičan i zato da nema ni, jednostavno ni nema dovoljno educiranog kadra. Ali nama je nije problem samo kad su u pitanju osobe s invaliditetom, nama je problem kompletno školski sustav kad su u pitanju određene vrste zapošljavanja. Dakle, ako mi svake godine školujemo par tisuća ekonomista koji nemaju gdje raditi, onda se vidi kuda naše školstvo ide, ili pravnika, ne znam nija koga već, ali ne ispitivamo što tržištu treba. Mi smo doveli do toga da kvalitetne mlade ljude školujemo za nekakva radna mjesta u nekakvoj drugoj zemlji. To je problem hrvatski. Kad su pitanje osobe s invaliditetom, nitko nije došao do tih osoba i ispitao njihove potencijale, njihove talente. Dao im priliku da oni razviju te svoje talente. Dakle, to je ono što mi nemamo kvalitetno pripremljeno i odrađeno do sada. Sad kad su došli europski fondovi, iz kojih se može dobiti ogromna sredstva za otvaranje nekih novih radnih mjesta, mi nažalost kaskamo. Mi smo debelo u minus. I ja stvarno ne vidim do toga, dok institucije vlasti ne prepoznaju civilni sektor kao istinski partner koji je uistinu ušao u srž problema i koji ima znanje za određene stvari na kvalitetan način rješavati, ako ne prihvate se to partnerstvo strane institucija vlasti, mislim da će i dalje osobe s invaliditetom služiti za krpanje proračunskih rupa. Projekt Drugo lice invalidnosti je promovirao talente, sposobnosti osoba s invaliditetom da mogu upravo to konkurirati na otvorenom tržištu rada. Jeste zadovoljni sa rezultatima projekta? Je li se zaposlilo više osoba s invaliditetom? Pa ja osobno znam da se zahvaljujući Drugom licu invalidnosti zaposlilo nekih 7-8 osoba. Dakle, mi smo jednu želju što smo htjeli preko Drugog lica invalidnosti ispunili, ali potencijal projekta Drugog lica ili same stranice je puno, puno veći. Nažalost, mali broj osoba s invaliditetom je prepoznao vrijednost prezentacije preko jednog takvog portala. Kažem, ovih 6-7, njih su poslodavci našli na tom portalu i danas su zaposlene, zahvaljujući tome, to me raduje. Što se tiče odgovornog poslovanja Čisti svijet, tu smo pokušali pokazati koliko su vrijednosti ako partnerski radimo sa institucijama koje su u vladi, čiji su resursi od strane institucija vlasti, dakle Kemijsko-tehnološki fakultet, gospodarstvenici koji su dali ideju i koji su rekli imamo izazov, imamo sapun koji... Pojasnite ideju, da. Dakle, sama ideja je došla iz hotela Park. Dakle, jedna institucija koja je rekla imamo problem sa sapunima kojeg bacamo u smeće. To je šteta. Ajmo pokušati nešto napraviti i zajednički smo došli sa Kemijsko-tehnološkim fakultetom do toga da se taj sapun može reciklirati i kroz jednu tehnološku, kemijsko-tehnološku obradu ponovo kvalitetno vratiti na tržište. I sad smo nedavno na razgovoru došli do nekih hoteljera koji izražavaju potrebu da 30% vlastitih nabavnih sapuna u hotele koriste upravo ovaj reciklirani sapun i kroz tako se prezentiraju kao poduzetnici koji odgovorno posluju.
Dakle, ono što smo htjeli, mi smo u ovom procesu tek 2,5 mjeseca doveli do toga da nas pojedini poslodavci prepoznaju, a zajedno surađujemo. Dakle, to je ta srž koju ja stalno ističem. Suradnja, partnerstvo između institucija vlasti, poslovnog sektora i samih organizacija civilnog društva. Bez toga nema naprijed. I koliko osoba s invaliditetom bi trebalo biti zaposleno u tom projektu? Pa čujte, za početak mi trebamo educirati 6 osoba koji će poslije educirati nekih 20 osoba za reciklažu sapuna, a isto tako nadamo se da ćemo u partnerstvu sad sa organizacijom dolje ustanovom Josipovac u Dubrovniku educirati i nekih 20 osoba s invaliditetom za kreacije ukrasnog pakiranja sapuna. Neće biti zaposlenih, ali ćemo se u dolje u Josipovcu, osim voditelja koji će na 30% radnog vremena biti zaposlen. Evo je za kraj, kratko vaša ocjena. Kakva je Dalmacija i Split po pitanju zapošljavanja osoba s invaliditetom? Pa loše. Mislim da mi ne smijemo gledati na to da mi zapošljavamo osobe s invaliditetom. Mi zapošljavamo čovjeka. Je li on osoba s invaliditetom ili netko drugi, to nije važno. Ja uvijek ističem, moj problem nije to što sam ja invalidskim kolicima. To je moja intima, to je moj život i ja ga se ne sramim, živim ga onako kako ga živim, ali moj problem je što oni koji bi trebali ili vode zajednicu nemaju kapacitete da prepoznaju mene kao čovjeka koji ima i potencijal i talent. To se odnosi na svaku osobu koja ima određene izazove, bilo da su psihičke ili fizičke naravi. Hvala vam puno. Hvala vam. Hvala vam što ste bili s nama i večeras. Gledajte Osvrt iza tjedan dana. Laka vam noć.